Zadržali smo se malo duže na ovim riječima iz 12. poglavlja o gledanju Isusa. I ušli smo jedan Isusov govor koji se nastavlja sada u 27. retku. Vidjeli smo i razmatrali o tome kako gledati i vidjeti Isusa, što znači na Isusove riječi da je došao čas, što znači tko ljubi svoj život i tako dalje. I sad dolazimo, Isus dalje nastavlja svoj govor okupljen. Oko njega se nalaze ljudi i Andrija i Filip i dalje se nastavlja trenutak kad je on vjerojatno okružen mnoštvom i slušaju ga. I on zapravo sada tumači riječi još više koje je sada upravo izrekao ovim recima prije 27. tumači smisao zapravo svoje smrti. Jer je već naznačio da će umrijeti, kada je rekao pšenično zrno pavši na zemlju ako ne umre ostaje samo. To je njegova smrt, umiranje. Put da se vidi Isusa i sad tumači, kaže, duša mi je sada potresena. I što da kažem? 27. redak. Isusova duša je potresena i naravno da nas ovo podsjeća na Getsemani, kada ga hvata tjeskoba. Njegova duša, njegovo srce je pred tom smrću, nije ravnodušno, nije on da se nije bojao, nego je duboko potresen. I nastavlja Ivan, duša mi je sada potresena i što da kažem, oče, izbavi me iz ovoga časa. Kaže zatim Ivan, no zato dođoh u ovaj čas. U ovo malo riječi puno je izrečeno. Isus postavlja pitanje, što da kažem, oče, izbavi me iz ovog časa. Može li otac izbaviti iz ovoga časa? Rekli smo da je čas njegova muka, njegova smrt. Može li ga otac izbaviti iz toga? Može. No Isus kaže, zato sam došao, zato dođoh u ovaj čas. I to je to što je duboko. Čitav Isusov život je usmjeren prema ovome času. Prema času proslave. Zato i kaže, oče, nastavlja u 28. retku, oče, proslavi svoje ime. Ime označuje samu očevu osobu. Drugim riječima, Isus se ovdje nudi na smrt da izvrši dijelo koje će proslaviti, odnosno očitovati oca, njegovu ljubav prema svijetu. Zašto je dakle Isus došao u ovaj čas? I koji je to smisao njegove smrti? Da proslavi oca. Oče, proslavi ime svoje. To je upravo to. Ovo o čemu govorimo, to duboko tajstvo naše vjere. Isus je došao u taj čas muke i smrti kako bi u tom času muke i smrti otkrio Boga. Mi Boga ne znamo, ne poznajemo ga, ne vidimo ga, ne znamo ga. Ali sada u tom času očitovat će se Božja slava. I to znači oče proslavi ime svoje. Oče proslavi ime svoje znači oče objavi se. Pokaži tko si. Otkri se. Zato se nastavlja to upravo na ove riječi. Zato dođoh u ovaj čas. U tom času će se upravo otac proslaviti, otkriti, objaviti. Bog će izliti svoju ljubav, silinu na svijet. Otkriće se silina ljubavi. Kako su ove riječi duboke? U ovo malo riječi je zbijeno puno otajstava naše vjere. Oče proslavi ime svoje, kaže, u to dođe glas neba. Proslavio sam i opet ću proslaviti. Samo na nekoliko, vrlo malo mjesta u Novom Zavjetu čujemo očev glas. Dakle, radi se o iznimno važnim riječima, iznimno važnom mjestu, jer je došao glas neba, jer se čuo glas vječnoga oca. To je samo nekoliko puta, vrlo rijetko. Zamisli koliko se sad važne ove riječi, ovo što se događa, ovo što Isus govori. I tu je Isus toliko potresen, toliko predan tom događaju, toliko u njemu, toliko usmjeren da ispuni svoj cilj, toliko zaokupiran, očevom proslavom, toliko zaokupiran ljudskim spasom, da mu dolazi glas s neba koji ga podupire. Proslavio sam i opet ću proslaviti. Slava
Boga, Oca, slava i ništa drugo nego dolazak te slave u naš život, dijeljenje božanskog života, spoznaja Boga, ulazak u Božji život. Zato on kaže da je proslavio. Proslavio sam, već je to dogodilo se s Isusovim dolaskom, u Isusovim riječima, u Isusovim čudesima. Bog je otkrio svoje lice, to znači proslavio sam. On je već otkrio, Isus nam je već otkrio, tome i dalje mi otkrivamo Otca. Proslavio sam i kaže i opet ću proslaviti. To se odnosi na budućnost, na ono što će sada doći, na njegovu muku, njegovu smrt. Tu će se u punini proslaviti, odnosno slava Božja će kroz tu muku. Ljubav Božja će se izliti doći u ovaj svijet. Kako duboko mjesto. Kaže nam Ivan, nakon što se zaorio glas neba, mnoštvo koje ondje stajalo i slušalo, govoraše, zagrmjelo je. Drugi govorahu, anđeo mu je zborio. Pogledajte što Isus kaže. Isus ne vidi kako vide drugi. Isus na to reče, ovaj glas nije bio poradi mene, nego poradi vas. Pogledajte. Ljudi vide na svoj način ove riječi. Neki kažu, ma nije to otac govorio, grmi. Neki kažu anđeli. Samo Isusov pogled, njegove riječi, ono kako on vidi, tumači, otkrivaju nam pravi smisao zašto je otac to rekao. Rekao je, kaže, ovaj glas nije bio poradi mene, nego poradi vas. Otac je progovorio jer gleda te ljude koji su oko Isusa. On vidi da je u njima još puno nevjere, da oni u sebi gaje različite predrasude, nerazumijevanje. On vidi da oni idu u propast i želi ih spasiti. I zato je taj glas došao kao potvrda Isusa, kao potvrda da je njegov put muke, put spasenja čovjeka. To je glas ljubavi. Kaže, poradi vas. To nas podsjeća i na one riječi da se Isus utjelovio, rodio, umro, uskrsno, poradi nas. Radi čovjeka. Dakle, do glas je došao, radi mene, radi tebe. To su tako važne riječi. Isus nastavlja dalje govoriti. Nakon što je rekao, ovaj glas nije bio poradi mene, nego poradi vas, u 2.31. redku kad čitamo, sada je sud ovomu svijetu. Sada će knez ovoga svijeta biti izbačen, a ja kad budem uzdignut, sa zemlje sveću privući k sebi. To reče da označi kakvom će smrću umrijeti. I ovdje vidimo upravo taj smisao Isusove smrti, prema kojoj je on usmjeren. Vidimo, Isus govori o sudu i o tome da će knez ovoga svijeta biti izbačen. Knez ovoga svijeta je Satona koji je vladao svijetom. Drugim riječima on kaže da će sada po njegovoj muci, po njegovoj smrti, biti pobjeđena tiranija zla. Biće izbačen iz pobjeđena neprijateljska vlast, znači oslobođenje čovjeka. On je došao da uništi djela đavolska, da čovjeka oslobodi, da ga izvuče iz njegovih kandža. Zato ga je otac poslao, zato je došao ovaj glas koji se čuo, proslavio sam, opet ću proslaviti. Otac proslavit će svoje ime, doće Božja slava i to će značiti gubitak slave i vlasti drugoga, neprijatelja. Neprijatelja koji drži čovjeka u kanči, koji guši, zatire, koji hoće čovjeka strovaliti, odvesti u propast, u pakao. U tome je i smisao Isusove smrti, da pobijedi neprijatelja. I kaže, ja kad budem uzdignut sa zemlje. To je klasičan Ivanov izraz. Biti uzdignut, ja kad budem uzdignut sa zemlje, znači
uzdignuće na križ. To je jedan izraz koji znači uzdignuće na križ. Međutim, taj izraz znači istovremeno i uzdignuće u nebo. Znači i uzdignuće, uskrsnuće. Drugim riječima, ja kad budem uzdignut sa zemlje, opet označava Isusovu i muku, bit će uzdignut na križ, njegovu smrt, prelazak u nebo, uzdignuće u nebo i njegovo uskrsnuće. To znači, jednom riječi, ja kad budem uzdignut sa zemlje, izraženo je na otajstvo našeg spasenja Isusova muka, smrti i uskrsnuće. Kako je to duboko? Krist kad bude uzdignut, kada bude na križ, kada umre, kada uskrsne i bit će uzdignut još jednom na nebo Ocu, vratit će se i tada šalje Duha Svetoga. Zato se nastavlja, ja kad budem uzdignut sa zemlje, sve ću privući k sebi. Sve znači sve ljude i sve stvorenje. Privlačenje k sebi znači, ja ću privući k sebi, privlačenje sebi znači sjedinjenje s Isusom, sjedinjenje s Bogom. Jedinstvo, to je moguće upravo tom snagom Duha Svetoga koji dolazi u nas, u naše živote kroz Kristovo trpljenje, muku. I ovdje vidimo ostvarenje onih riječi, pšenično zrno pavši na zemlju ne umre, ostaje samo, ako li umre, donosi obilat rod. Obilat rod je upravo ovo, sve privlači k sebi. I to je odgovara onim riječima koje je izgovorio veliki svećenik, kako je bolje da jedan čovjek umre nego da sav narod pogine. Isus ima umrijeti da bi mnoge raspršene sinove Božije skupio u jednom. I vidimo, knez ovoga svijeta će biti izbačen, on je onaj koji dijeli, koji razdvaja, koji donosi svađe, nasilje, ratove, ljudi su raspršeni. Jedan čovjekov duhovni organizam, čovještvo je rasuto u tisuću komadića, izgubljeno. I to je ono što je djelo Satone. Događa se ponovno stvaranje. Događa se prvo lom, sud svijetu, da je to što je učinjeno zlo. I sud i presuda neprijatelju, sud i presuda onima koji su neprijateljovi i zlu i grijehu. I onda se događa upravo ovo, spasenje čovjekovo, sjedinjenje čovjeka, rasutog po čitavom svijetu. On po križu svome nadvladava sva neprijateljstva, svako zlo, popravlja i sjedinjuje čovjeka u samome sebi i sa samim Bogom. I to se upravo događa kroz njegovo umiranje, kroz njegovu bol, kroz njegovu smrt, kroz njegovo uskrsnuće i onda kad šalje Duha Svetoga ostvaruje se to, ta punina otajstva koja izvire iz Kristovog križa i muke i smrti i uskrsnuća. I mi vidimo dok govorimo o ovome, toliko toga ponavljamo, samo zapravo možemo tepati. Ali smo svjesni da se radi o najvećim dubokim tajnama vjere koji nas unose, koji nas uranjaju u Božji i božanski život, koji nas privlače k sebi da pijemo s tog izvora. I naravno da ovdje vidimo i važnost i dubinu presvetog otajstva i Euharistije. To je otajstvo zajedništva kojem Isus nas privlači k sebi, privlači u sebe, sjedinjuje sa sobom, sjedinjuje sa Otcem. I vidimo na koji se način u konačnici događa ono gledanje Božjeg lica. Već smo to spomenuli više puta, ovdje se sada to ponavlja, jer je čitav govor počeo sa onom molbom, pokaži nam Isusa, pokaži nam Oca, pokaži nam Isusa Boga. Vidimo kako se govor protegnuo, kako je dubok, kako je intenzivan, kako je Isusov odgovor zapravo toliko dubok da se na njemu treba zadržati u molitvi, u razmatranju, da se hranimo tim otajstvima, da nas Duh Sveti, silina ljubavi, unosi i privlači dublje u Boga u zajedništvo s njim.